zajedno sađak zove svoje kćeri i sinove. Mah su sela Bošnjacima, pobjeda je na vratima. Svi za sađak i slobodu, molimo se dragom Bogu. Svi zajedno srce zbori, Benede će da nas vodi. Pešter polje i Kladnica, varoš Priboj, prije polje, Brodarevo sanđak zove. Svi za sanđak i slobodu, molimo se dragom. Esselamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Zahvaljujem vam se što prisustvujete danas ovoj vanrednoj sjednici glavnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice. Prema informaciji koju sam dobio od sekretara, današnjoj sjednici osim gospodina Emira Elfića, gospodina Šerifa Marukića i gospođe Azre Zatrić, koji neopravdano ne prisustuju, ostali su svi prisutni. Također želim da istaknem i da gospođa Adela Kamberović iz Sjenice iz zdravstvenih razloga ne prisustvuje ovoj vanrednoj sjednici glavnog odbora. Ja za ovu današnju vanrednu sjednicu glavnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice predlažem sljedeći dnevni red. Pod prva tačka dnevnog reda, inicijativa za opoziv predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice gospodina Emira Elfića. Druga tačka, smjena podpredsjednika stranke gospodina Šerifa Marukića. Pod tri, izbor dva podpredsjednika Bošnjačke demokratske zajednice i generalnog sekretara. Pod četiri, priprema za održavanje vanredne skupštine Bošnjačke demokratske zajednice i peta tačka razno. Ko je za predloženi dnevni red? Hvala. Da li ima uzdržani? Da li ima neko protiv? Konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen. Dame i gospodo, poštovani prisutni, cijenjeni članovi glavnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice, još jednom vas selamim. Kao što smo usvojili, prva tačka dnevnog reda jeste inicijativa za opoziv predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice gospodina Emira Elfića. Obzirom da je statutom o načinu funkcionisanja stranke zadužen predsjednik izvršnog odbora gospodin Sead Šaćirović, zamolit ću ga da glavnom odboru podnese izvještaj o trenutnoj situaciji u stranci kao i o ponašanju dosadašnjeg predsjednika gospodina Emira Elfića. Predsjedniče izvršnog odbora, imate riječ, Bujro. Zahvaljujem. Dame i gospode, selamu alejkum i dobrodošli na današnju vanrednu sjednicu glavnog odbora naše partije. Kao što vidite, opravdano je za sada odsutan i doktor Adnan Čaušević, koji je na putu i ubrzo će nam se, ako Bog da, pridružiti. Ja sam pripremio jedan izvještaj koji se odnosi na upoznavanje vas lično i nama ovdje prisutnih dragih gostiju o situaciji u partiji, posebno vezano za pokretanje opoziva predsjednika partije gospodina Emira Elfića. Istovremeno bih vas zamolio da isključite mobilne telefone, da budete pažljivi i da saslušate ono što ćemo danas ovdje govoriti. Razmatrajući dosadašnji rad predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice Emira Elfića, predsjedništvo stranke na sjednici održanoj u srijedu 20.
treće 2013. godine utvrdilo je sljedeće. Predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice Emir Elfić u periodu od osnivanja stranke, a posebno posljednjih mjeseci, rukovodio je strankom suprotno statutu i interesima BDZ-a. Ovo potvrđuju i sljedeće činjenice. 1. Za skoro 2,5 godine od osnivanja stranke predsjednik nije sazvao zasjedanje skupštine stranke. Od svog nastanka stranka je imala samo osnivačku skupštinu. Prema statutu predsjednik je dužan zakazati najmanje jedno skupštinsko zasjedanje u godini. 2. Za period od osnivanja stranke održane su samo dva zasjedanja glavnog odbora. Prema statutu obaveza predsjednika je da sazove zasjedanje glavnog odbora najmanje dva puta u godini. 3. Sjednice predsjedništva nikada nisu održane u punom sastavu. 4. Sa održanih sjednica stranke ne postoje zapisnici niti protokolisane odluke. 5. Suprotno statutu od osnivanja stranke nikada nije usvojen finansijski plan, budžet stranke, rada stranke. 6. Od osnivanja stranke predsjednik nikada nije podnio financijski izvještaj skupštini, što je bila izričita statutarna obaveza. To znači da je protekli period obilježen netransparentnim trošenjem novca stranke. Istovremeno postoje jasni pokazatelji da je novac stranke trošen neuravnoteženo i nesvrsishodno. 7. Proteklih mjeseci predsjednik stranke opstruirao je okončanje organizacione strukture mjesnih odbora. 8. I ono malo kontakata sa bazom stranke uspostavljenih u predizbornoj kampanji i nakon izbora, predsjednik stranke je prekinuo distancirajući se od svih slojeva koji su dali podršku stranci. 9. Svojevoljno i mimo statutarne procedure vršio je izmjene odredaba statuta stranke. 10. U proteklom periodu predsjednik permanentno koketira sa otvorenim protivnicima stranke i nacionalnog korpusa Bošnjačke i nacionalnog kursa Bošnjačke demokratske zajednice. 11. Vodi pregovore o mogućim koalicijama sa predsjednicima SDA i SDP bez saglasnosti organa stranke. 12. Odstupa od osnovne programske orijentacije i pokušava da BDZ pretvori u interesnu zajednicu poput postojećih stranaka. 13. Komunikacija i saradnja predsjednika sa članovima užeg rukovodstva nikada nije konkretno uspostavljena osim sa njemu ličnim prijateljem. 14. Opstrukcijom od strane predsjednika stranke potpuno je ugušena aktivnost mladih Bošnjačke demokratske zajednice. Ovih 14 tačaka su vama poprilično jasne, ja ću samo neke obrazložiti. Recimo, vi ste danas došli na glavni odbor, rečeno je ovdje da nisu održavane redovne sjednice glavnog odbora i po statutu bilo je obavezujuće u 6 mjeseci održati sjednicu glavnog odbora. O budžetu, o podnošenju financijskog izvještaja suvišno je govoriti jer nikada nismo imali budžet, nikada nismo imali financijski izvještaj i nikada pred članove skupštine financijski izvještaj nije podnijet. Poražavajuća je činjenica da se sve učinilo da se ovdje danas jedan dobar dio prisutne omladine udali od naše stranke i da se zamrznu njihove aktivnosti, jer se nikako nije htjelo izaći u susret od strane predsjednika njihovim zahtjevima. Omladina je bila jedna od najjačih karika naše partije i oni su imali, neka me ispravi ako griješim, preko 400 učlanjenih omladinaca. 700 učlanjenih omladinaca i omladinki. Skoro smo doživjeli takvu situaciju kada je onoga dana Heda pobjegla, faktički izdala našu partiju. Mi nismo imali omladinu da nam neko izađe u susjed i potraži je u sudu, jer je ona rekla da će biti na nekom suđenju i da će kasniti 15 minuta. O koketiranju predsjednika sa ljudima koji su, slobodno možemo reći, dušmani cjelokupne naše institucije i stranke i svi oni drugi institucija, posebno islamske zajednice,
u posljednje vrijeme je evidentno i jasno. Tako da se i na taj način željelo pokazati da se odstupa od ideoloških i programskih principa Bošnjačke demokratske zajednice i da se stranka vuče u jednom pravcu i pregovara se sa predsjednicima SDA i SDP u ulasku u nekakve koalicije bez dogovorenih principa, bez poštivanja onih pet čuvenih principa jedinstvo, slobode i autonomnost islamske zajednice, Bošnjačko nacionalno vijeće, akreditacija internacionalnog univerziteta, bosanski jezik, status Sandžaka i mnoga druga bitna pitanja, vitalna radi čega je naša partija osnovana i radi čega ste svi vi ovdje. Ovih 14 principa su usvojeni na predsjedništvu. Ja ću vam pročitati dalje ovaj dokument. Imajući u vidu navedene činjenice, predsjedništvo donosi odluku. Od predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice Emira Elfića zahtijevamo da bez odlaganja najkasnije u roku od 48 sati od donošenja ove odluke podnesene o pozivu ostavku na mjesto predsjednika stranke. Ukoliko blagovremeno postupi, u skladu sa ovom odlukom i pokaže kooperativnost i spremnost da poštuje program i druge odluke stranke, predsjedništvo će se založiti kod glavnog odbora i skupštine stranke da Emir Elfić ostane na poziciji narodnog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U suprotnom, zahtijevamo da bez odlaganja vrati mandat stranci. Ukoliko ne ispoštuje odredbe iz stava 1 ove odluke, predsjedništvo će u skladu sa statutom posredstvom glavnog odbora pokrenuti proceduru radi smjene predsjednika stranke na skupštini BDZ-a. Ovu odluku dostaviti predsjedniku stranke najkasnije 6 sati od njenog usvajanja. Ova odluka bit će dostupna na podršku svojeručnim potpisom članovima predsjedništva, predsjednicima gradskog i opštinskih odbora i članovima glavnog odbora stranke, dostavljeno na slovu Skupštini stranke, glavnom odboru arhivi. Dodatno obrazloženje svega ovoga. Predsjednik stranke je uredno i na vrijeme pozvan da prisustvuje sjednici predsjedništva. Prije održavanja pomenute sjednice od predsjednika je u nekoliko navrata usmenim putem od nas nekolicine, a onda i pismenim putem zahtjevom predsjedništva zatraženo da on zakaže sjednicu predsjedništva, na što se on nije oglasio i nije zakazao pomenutu sjednicu. Statutarno pravo je da u tom slučaju zamjenik predsjednika stranke zakaže sjednicu, što je i učinjeno. Sjednica je održana, kao što ste čuli, u srijedu 20. marta. Na njoj su prisustvovali Samir Tandir, Amelo Lukaš Zoranić, Atifa Šaljić, Admir Muratović, Sejada Šaćerović, Farus Crnišanin, Adnan Čaušević i Adela Kamberović. Dakle, 8 članova predsjedništva. Sjednici nije prisustvovao, uprkos urednom pozivu, Emir Elfić, Šerif i Šerif Marukić. Na pomenutoj sjednici je donešena odluka. Od predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice Emira Elfića zahtijevamo da bez odlaganja, najkasnije u roku od 48 sati od donošenja ove odluke, podnesene u pozivu ostavku na mjesto predsjednika stranke. Odluka sa sjednice, odmah, istog dana, nakon sjednice, dostavljena je Emiru Elfiću na ruke, putem elektronske pošte mailom i preporučenom poštom na kućnu adresu. Već u četvrtak smo, dr. Admir Muratović i ja, obišli sandžačke gradove od Tutina, Sjenice, Nove Varoši, Prijepolja i Novog Pazara, u Prijepolju su bili i ljudi iz Priboja, i održali sastanke sa gradskim odborom i opštinskim odborima, na kojima su predsjednici gradskog i opštinskih odbora i članovi glavnog odbora, uključujući sve odbornike, svojeručnim potpisima podržali odluku predsjedništva koju smo gore pročitali. Ovi potpisi su dostavljeni Emiru Elfiću elektronskom poštom putem slanja maila. U četvrtak naveče u centrali stranke u Soliteru Jezero uredno su zavedena 2 originalna primjerka sa svim potpisima. Jedan uzima Admir Tandir, sekretar stranke, i ostavljaju u arhivu, a drugi za svaki slučaj uzimam ja i nosim sa sobom kući. Iste noći Emir Elfić organizuje ulazak u prostorije stranke negdje oko 2:45. Poslije pola noći, briše podatke sa računara stranke i odnosi originalni primjerak sa potpisanim zahtjevom za njegovom ostavkom. Ovo je bio odgovor njegov na sve vaše, odnosno naše zahtjeve. Umjesto da se povinuje želji i zahtjevu apsolutne većine, on
piše saopštenja u kojima udara i napada islamsku zajednicu i internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Istovremeno, zloupotrebljava stranku, pokušava falsifikovati njen subjektivitet iznošenjem lažnih informacija o navodnom održavanju skupštine stranke i glavnog odbora, te promoviše nepoznata lica u predsjedništvu stranke. Poznato vam je da smo mi u nedjelju 24. marta izašli u javnost i objavili odluku predsjedništva sa potpisanim zahtjevom za smjenu Emira Elfića. To je učinjeno kako bi se preduhitrio njegov pokušaj falsifikovanja vaših potpisa koje je on imao namjeru prikazati u podršku njemu lično. Emir Elfić je odmah nakon našeg saopštenja izašao sa izjavom u kojoj optužuje pojedince iz islamske zajednice da vrše pritisak i agresiju na njega i na stranku, spominjući i kućne pragove i druge neutemeljene optužbe, da bi već 25. marta izašao sa informacijom koja je neistinita i ustvrdio kako je održao daleko od očiju javnosti iz razloga bezbjednosti i nesigurnosti njega lično i njegovog drugara, kako je još 21.3. održana prva izborna skupština BDZ-a na kojoj je navodno on izabran za prvog predsjednika stranke, navodeći još neka lica koja su izabrana za potpredsjednike stranke i Šerifa Marukića za generalnog sekretara stranke. Kakav je to predsjednik i kakva je to stranka koja održava izbornu skupštinu bez prethodne odluke i najave i bez jedne fotografije sa navodnog skupa o kojem se informacija objavljuje tek nakon 4 dana. Prije ovog saopćenja Elfić se oglasio tvrdnjom da ga pojedinci iz islamske zajednice ometaju u vođenju stranke, a da pritom nije znao da je prije 3 dana baš on predsjedavao izbornom skupštinom na kojoj je navodno reizabran. Uvjerili smo se da je Emir Elfić spreman da krši statut. Zato smo i pokrenuli proceduru njegove smjene, ali nismo mogli zamisliti da su njegove sposobnosti falsifikovanja ovolike. Očito da su se Emir Elfić i njegov saradnik Šerif Marukić, koji je nedavno nimalo slučajno doveden iz LDP-a, smatrajući da je stranka papir i novac, odlučili na ovaj čin vođeni ličnim, prilično prizemnim interesima. Bošnjačku demokratsku zajednicu čine cilj, ideologija, metodologija, kadrovi, aktivisti i glasači. To je sve ono što oni nemaju niti će ga ikada imati. Činjenica da su od 35 odbornika BDZ-a u lokalnim skupštinama sandžačkih gradova samo 2 stali uz Emira Elfića raskrinkava stvarnu težinu ove dvojice. Emir Elfić je uredno pozvan na ovu sjednicu. I kao što vidite, nije se udostojio da za svoj rad podnese izvještaj ljudima koji su ličnim zalaganjem doprinijeli da Bošnjačka demokratska zajednica postane prepoznatljiva snaga, a njemu lično pomogli da postane narodni poslanik i nešto više od toga. Od njega je također prvo usmjeno, a zatim i pismeno zatraženo da zakaže sjednicu glavnog odbora i skupštine, što on nije učinio. Predlažem da se gore pomenutim razlozima, radi koje se zahtijeva njegov opoziv, dodaju još 2, pa da oni budu pod brojem 15, odnosno još 3, pod brojem 15, 16 i 17 na pomenutoj listi. Pod brojem 15. Ulazak u prostorije stranke te odnošenje dijela dokumentacije kao i brisanje arhiviranih podataka sa računa stranke. Broj 16. Slanje saopćenja za javnost u kojima se napada i udara na islamsku zajednicu i internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Broj 17. Zloupotreba i pokušaj falsifikovanja subjektiviteta stranke uz iznošenje lažnih informacija o navodnom održavanju skupštine i glavnog odbora stranke, te promovisanju nepoznatih lica u predsjedništvu stranke. Da vam samo malo protumačim ovu situaciju oko ulaska u prostorije stranke. Naravno da su oni pobrisali po njihovome sve što su našli na računaru i odnijeli jedan dio dokumentacije. Hvala Bogu te smo mi sačuvali još taj jedan original koji je bio kod mene. Obzirom da smo ozbiljna institucija, da računamo na određena nezakonita ponašanja, mi smo na vakat i na vrijeme obezbijedili naše računare i naša mlada ekipa, koju sada ne želim imenovati, da se ne vrši pritisak od određenih tajnih organizacija, službi, udbi i družbi na njih, vrlo brzo i vrlo lako povratili sve podatke na računaru
zaštitili naš zvanični sajt i mail stranke, tako da mi imamo sve podatke kod nas, sva dokumentacija stranke u našoj agenciji, sajt zvanični stranke u našim rukama, a šifra na sajtu je toliko jaka da računar kaže 40 godina bi trebao da okreće brojeve da bi onu šifru žargonski rečeno probio. Tako, eto, da znate da je to sve sačuvano i da je to na sigurno. Predlažem vam također i jedan zaključak po ovom pitanju, ja ću ga pročitati. Želim da mi usvojimo inicijativu predsjedništva kao glavni odbor za opoziv i da predložimo Skupštini Bošnjačke demokratske zajednice, koja će se uskoro održati, da donese odluku o opozivu dosadašnjeg predsjednika Emira Elfića. Zahvaljujem. Hvala predsjedniku izvršnog odbora, gospodinu Sejadu Šaćiroviću, na zaista iscrpnom izvještaju. Sve ovo što smo čuli, dragi prijatelji, najbolji je dokaz demokratskog kapaciteta Bošnjačke demokratske zajednice i zaista želim da svi to tako shvatite. Poruka koju mi danas šaljemo jeste da nema nedodirivih i da svako od nas i rad svakog od nas jeste podložan reviziji, kritici ili pohvali. Stavljam na diskusiju prvu tačku dnevnog reda, ko se javlja za riječ. Pošto prijavljeni, evo, potpredsjednik gospodin Muratović. Poštovani članovi glavnog odbora, poštovani gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Ja ću biti vrlo kratak i vrlo sažet. Razlozi koje smo ovdje čuli govore sami za sebe i ne ostavljaju prostora za nikakvu dilemu. Ali s pravom bi se ovdje mogao neko od vas, koji možda nije do detalja upoznat u čitavu proceduru i ono što se dešavalo, mogao pitati, a šta smo mi radili i ostali svo ovo vrijeme. U tom kontekstu želim da vam kažem, zadnje 6 mjeseci uporno svi ovi ljudi koji sede ovdje i još neki drugi, ali pogotovo mi ovdje, pokušavamo da unutar kuće kao domaćini izgladimo situaciju. Mislili smo da su početni razlozi početno nesalaženje, neiskustvo, dečije bolesti i tako dalje, i iz tog razloga nastojali smo ukazati predsjedniku stranke da je naša situacija specifična i da smo mi nastali kao, mogu slobodno kazati, uslovno rečeno, posljednja nada ovome narodu i da mi nemamo prava da ih iznevjerimo. Jer ako to učinimo, naš grijeh će mnogo biti veći nego svi ostali koji su ju do sad iznevjerili. Odgovorno vam tvrdim da smo preko 10 puta imali što razgovore u 4 oka, što razgovore unutar predsjedništva sa Emirom Elfićem, pokušavajući da mu ukažemo na sve ove stvari. Posljednji razgovor išao je u pravcu da smo mi njemu predočili, pošto smo vidjeli da je situacija nepopravljiva, na sve ove procedure statutarne koje ćemo preduzeti, i on je još prije 1 mjesec bio upoznat sa svim ovim stvarima. Odgovorno vam tvrdim, svjedočim i pred vama i pred Bogom, da smo se razišli samo po jednom pitanju. Da li smo kao partija nastali da štitimo one interese koje smo delegirali prije 2,5 godine, jedinstvena islamska zajednica, slobodna i autonomna, internacionalni univerzitet, Bošnjačko nacionalno vijeće, vakufska imovina, status Sandžak ili lični interesi i lično pozicioniranje. Meni je drago, ja sam danas ponosan, da 99% funkcionera i članova stranke izabralo je ovo prvo, Bošnjačku demokratsku zajednicu kao partiju, kao pokret koji je nastao zbog ovih ciljeva i koji će imati smisla da traje samo dok se bude zalagao za ove ciljeve.
i dozvolite mi bez ikakve patetike na kraju da izjavim da sam doista ponosan što sam dio ovakve jedne zajednice koja na ovakav način rešava svoje probleme i svoja pitanja. Zahvaljujem se. Hvala doktoru Muratoviću, potpredsjedniku stranke. Ko se dalje javlja za diskusiju po prvoj tački dnevnog reda? Hadžija Jonas Đanković iz Novog Pazara. Bujro. Uvaženi skupe, želim svi ja da vas poselamim. Hadžija, zamolio bih ti da ustaneš ako ti nije... Posle ovakvih govora što smo čuli, suvišne bi bilo ovom skupu i ovom narodu bilo šta više da objašnjavamo. Ovo je udarac veći nego što je bilo 2007. Izdajnicima odek u ovoj našoj partiji niti će biti, niti treba o tome da razmišljam. Tražim da se pod hitnim postupkom ta sveostla ovaj predlozi usvoje i da ne trošimo mi mnogo vremena za izdajnike. Mesta tim takvima odek nema. Kad je on mogao, posle svega ovoga što se dešavalo, i što smo 9 godina vršili određeni deo sa njima, da oni izdaju ovo kod nas. A prijedno smo sve govorili da nećemo dozvoliti sebi takve stvari. Izlazio je muftije i govorio, ja stojim iz ovih ljudi. Ako oni izdaju, ja sam izdao. I prema tome izdali smo sve. Tražim od ovoga skupa pod kratkom postupu da ne razlažemo više stvari, da usvojimo i idemo dalje na ove 3-4 tačke. Hvala Hadži Jonuzu Đankoviću, članu glavnog odbora iz Novog Pazara. Ko se dalje javlja za riječ po ovoj, za raspravu? Zaključujem raspravu pošto prijavljenih više nema. Predlažem usvajanje inicijative predsjedništva Bošnjačke demokratske zajednice za opoziv predsjednika stranke gospodina Emira Elfića i predlaže se Skupštini stranke da donese odluku o opozivu dosadašnjeg predsjednika Elfića. Ko je za? Hvala. Da li ima uzdržani? Da li je neko protiv? Konstatujem da je inicijativa o predlogu za razrešenje predsjednika usvojena jednoglasno. Druga tačka dnevnog reda jeste smjena potpredsjednika stranke gospodina Šerifa Marukića. Prema izvještaju koji je dostavio predsjednik izvršnog odbora gospodin Sead Šaćirović, se kaže, u posljednje vrijeme potpredsjednik stranke gospodin Šerif Marukić je djelovao suprotno interesima Bošnjačke demokratske zajednice uz jasno kršenje odredaba statuta, dosta tačaka koje su nabrojene, a odnose se na predsjednika do sadašnjeg, odnose se i na gospodina Marukića, ja ću nabrojati samo neke. Zajedno sa Emirom Elfićem sudjelovao u svim nezakonitim radnjama, promovisao se kao navodno novo izabrani generalni sekretar Bošnjačke demokratske zajednice i po 3 u javnim nastupima iznosio neistine protiv Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i kaljao ugled Bošnjačke demokratske zajednice. Otvaram raspravu po drugoj tački dnevnog reda. Ko se javlja za raspravu? Pošto nema prijavljenih, zatvaram raspravu. Ko glasa za smjenu potpredsjednika do sadašnjeg gospodina Šerifa Marukića? Molim vas da podignete ruke. Hvala vam. Da li je neko uzdržan? Da li je neko protiv? Konstatujem da je jednoglasno usvojena smjena potpredsjednika stranke gospodina Šerifa Marukića. Treća tačka dnevnog reda jeste izbor 2 potpredsjednika stranke i generalnog sekretara. Obzirom
da po statutu u slučaju odsustva predsjednika stranke mijenja zamjenik. Ja sam, moja malenkost je uz konsultaciju sa predsjedništvom stranke za dva potpredsjednika predlaže sljedeće kandidate: gospodina Fahrudina Alagića, diplomiranog inženjera mašinstva iz Priboja, koji je svima nama dobro poznat sa uspješnim vođenjem općinskog odbora BDZ-a u Priboju, kao i brojnim aktivnostima predsjednik Međlisa, direktor kompanije Polijester, jedne od najpoznatijih kompanija i u Srbiji i širom regiona. Gospodin Alagić svojim dosadašnjim angažovanjem i u stranci, i u bošnjačkoj kulturnoj zajednici, i u islamskoj zajednici zaslužuje da ga danas izaberemo. Za drugog potpredsjednika, također nakon konsultacija sa članovima predsjedništva, predlažem gospođu Atifu Šaljić, diplomiranog filologa, profesora bosanskog jezika iz Tutina, koja je također svima nama dobro poznata sa nespornim sposobnostima, već dokazana u profesionalnom angažmanu, porodičnom i političkom planu. Ja vas molim, kada stavim na glasanje, da i ove predloge izaberete jednoglasno. Za generalnog sekretara stranke uz konsultacije sa predsjedništvom stranke predlažem prorektoricu za nastavu Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, dr. Amelu Lukač Zoranić, dokazanog borca na polju nauke i drugim društvenim poljima. Ona je od prvih dana nosilac najozbiljnijih aktivnosti u Bošnjačkoj demokratskoj zajednici, jedan od osnivača Bošnjačke kulturne zajednice, veliki borac za prava Bošnjaka, kao što smo to konstatovali u prethodna dva slučaja. Otvaram raspravu po ovom pitanju. Da li se neko javlja? Gospodin Fadil Nikšić, član glavnog odbora iz Sjenice. Bujro. Cijenjeno predsjedništvo, uvaženi prisutni, veselam u liku. U ovoj tačni dnevnog reda javljam se za riječ iz razloga, samo sa jednim predlogom. Mišljenja sam, a i vi ćete vjerojatno podijeliti mišljenje sa mnom, iz dosadašnjeg viđenog i čuvenog, svaki naš predstavnik koji je otišao u Beogradu ili je izdao ili nije radio za interese naroda i Sandžaka koji ga licitira. Zato predlažem da našu stranku, Bošnjačku demokratsku zajednicu, od sada vodi samo predsjedništvo. Ne nikako predsjednik, ne nikako da mi uz dužno poštovanje pomenutih lica, ali mišljenja sam da treba formirati predsjedništvo od 5 članova, 3 člana, koliko ćete vi, ne znam da li je to mjesto sad i po ovoj tačni dnevnog reda, mišljenja sam da stranku može voditi ne jedan čovjek, nego samo predsjedništvo koje će da radi sve stvari koje se dešavaju skupa i zajedno. Hvala. Hvala članu glavnog odbora, gospodinu Fadilu Nikšiću, koji dolazi iz Sjenice. Da li se još neko javlja za riječ? Doktor Admir Muratović, potpredsjednik stranke. Bujro. Ja samo želim da ispred predsjedništva saopštim kakve su intencije bile ovakvih prijedloga. U svakom slučaju, Priboj kao jedan grad koji je u dosta nezavidnoj poziciji u odnosu na ostale gradove Sandžaka zaslužuje da ima svog potpredsjednika stranke i smatrali smo da je doista Fahrudin Alagić osoba koja će imati pravo osveženje nama mlađima. Također, Atifa Šarić, potpredsjednik. Na ovaj način smo mi zaokružili predsjedništvo gdje svaki grad ima svog predstavnika unutar predsjedništva, znajući da i Sjenica ima predsjednika nadzornog odbora koji je direktni član predsjedništva sa punim pravom odlučivanja kao i svaki drugi član predsjedništva. Dakle, to su bile intencije ovakvih prijedloga da zajednički ponesemo ovaj amanet. Zahvaljujem. Hvala doktoru Muratoviću, potpredsjedniku stranke. Za riječ se javlja predsjednik izvršnog odbora stranke, gospodin Šaćević. Ja ne želim da obrazlažem ove prijedloge, obzirom da ste čuli i kratku biografiju. Radi se uopšte o izuzetno pozitivnim osobama, velikim borcima i radnicima za stvar bošnjaštva. Naravno da smo mi
ponukan istim ovim razmišljanjem, kao naš ABAP i veliki aktivista i radnik i prijatelj Fadil Nikšić iz Sjenice, razmišljali da eto mi skupa vodimo stranku, pa nekako, neko je čak govorio u šali od članova našeg gradskog odbora, odnosno glavnog odbora, jedan ovdje naš prisutni brat je govorio, treba donijeti odluku da predsjednik dalje od Piloreta ne može da ide, već da boravi u Pazaru. Obzirom nam se dešava tako da čim uhvate Beogradske vode i one have, nešto im se kao razbaje i oni se čudno ponašaju. Međutim, apsolutno, razmišljajući u pravcu Fadilovom, ja bi nekada volio da to tako može, da to tako stoji. Međutim, statutarno, statut stranke nam ne dozvoljava takvo manevrisanje po pitanju vođenja stranke. I mi se striktno moramo pridržavati statuta i ako Bog da među nama izabrati prvoga među istima. I naravno, mi danas ovdje nećemo birati, ali ćemo učiniti jedan korak naprijed u smislu prijedloga. Tako da mislim da će se i Fadil složiti, da se ne trebamo izjašnjavati po njegovom prijedlogu. Jer on statutarno apsolutno nije validan i samo ćemo se zavrsti u nešto što nam može napraviti dodatne probleme. Što ne znači da se eventualno nekad u mogućnosti, ukoliko nam opet neki novi predsjednik se tako napije Beogradske vode i otkaže na poslušnost, i u tom pravcu, ko Bog da, statutarno razmišljati za valje. Hvala predsjedniku izvršnog odbora, gospodinu Šaćeroviću, na konstruktivnoj diskusiji. Ko se dalje javlja za diskusiju? Zatvaram diskusiju po trećoj tački dnevnog reda. Da li gospodin Nikšić odustaje od svog prijedloga ili da ga stavimo na glasanje, pošto je suprotnosti statutu? Nije zastupljeno, da nema razloga. Ok, želimo saglasnost. Hvala. Gospodin Nikšić povlači svoj prijedlog. Predlažem da glasamo za dva potpredsjednika koja sam obrazložio, gospodina Alagića, gospođu Šaljić, i za generalnog sekretara gospođu Amelu Lukaš Zoranić. Ko je za? Hvala. Da li ima uzdržani? Da li je neko protiv? Konstatujem da je za potpredsjednika stranke gospodin Fahrudin Alagić, gospođa Atifa Šaljić izabrani jednoglasno, kao i za generalnog sekretara stranke doktorica Amela Lukaš Zoranić, da je i ona izabrata jednoglasno. Mubarek Olsu. Ustanite, novo izabrani potpredsjednici i generalni sekretar, da vas vidi. Evo, izvolite. Samo malo. Ja sam htio da se prvo zahvalim za predlog, a i kasnije i na izbor članova glavnog odbora, i da će ovo za mene biti samo još jedna obaveza više, da svim srcem, svim znanjem, umijećem, snagom svojom djelujem da se svih ovih pet načela za kojima je osnivana stranka sprovede što je više moguće u djelu. I još ću jednu reći, jedan predlog ću dati koji je po meni nepotreban, ali ipak za svaki slučaj da kažem, mislim da ne bismo svi ovdje koji su prisutni, ne bismo trebali o ljudima koje smo danas smijenili da govorimo negativne stvari i da time ne uzburkavamo i onako uzburkanu sredinu. Evo. Hvala vam svima. Hvala gospodine. Četvrta tačka dnevnog reda jeste priprema za održavanje vanredne skupštine Bošnjačke demokratske zajednice. U skladu sa odlukom iz prve tačke dnevnog reda, a po ukazanoj potrebi, glavni odbor saziva vanrednu skupštinu Bošnjačke demokratske zajednice, koja će se održati u nedjelju 31.3.2013. godine u 11:00 u restoranu Saz na istom ovom mjestu u Novom Pazaru. U skladu sa statutom, a u cilju adekvatne zastupljenosti članstva, glavni odbor utvrđuje kvotu delegata po gradskom i općinskim odborima, i to Novi Pazar 35 delegata za skupštinu, Tutin 25 delegata, Sjenica 25 delegata, Prijepolje 17 delegata, Priboj 7 delegata i Nova Varoš 4 delegata, Mladi Bošnjačke demokratske zajednice 15 delegata.
ko je za prijedlog kvota za vanrednu skupštinu Bošnjačke demokratske zajednice? Molim vas da podignete ruke. Ko je za? Hvala. Da li ima uzdržani? Da li je neko protiv? Konstatujem da je ovaj prijedlog usvojen jednoglasno. Hvala vam. Peta tačka dnevnog reda jeste razno. Po ovoj tački dnevnog reda ja se javljam za diskusiju. Dragi prijatelji, danas nismo obavijezni predlagati kandidata za budućeg predsjednika stranke. Ali smatramo da bi utvrđivanjem prijedloga kandidata za budućeg predsjednika iza koga bi stao glavni odbor doprinio kvalitetnijoj atmosferi i prije same skupštine. Predsjedništvo je razmatralo ovo pitanje i saglasilo se da je za budućeg predsjednika stranke predloži jedinog i jednog kandidata, a to je magistar Jahja Fehratović. Kao što znate, kao što većina vas zna, riječ je o jednom od najvrijednijih aktivista Bošnjačkog nacionalnog pokreta, vrsnom mladom intelektualcu posvećenog afirmaciji i očuvanju bošnjačke kulture. Magistar Jahja Fehratović je do sada uspješno obavljao dužnost predsjednika Bošnjačke kulturne zajednice, asistent je na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, uskoro se očekuje odbrana doktorskog rada i dobijanje akademskog zvanja doktor nauka. Riječ je o stručnjaku bošnjačke književnosti i za bosanski jezik, čiju biografiju ne preporučujemo čitati jer bi nam oduzela i previše vremena. On je čovjek koga svi dobro poznajemo i svi oni koji ga poznaju vole i osjećaju se prijatno dok sa njim rade. Pozivam članove glavnog odbora da daju podršku kandidaturi gospodina Jahje Fehratovića za novog predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice. Otvaram diskusiju i po ovom pitanju. Gospodin Sead Šaćrović, predsjednik izvršnog odbora Bujeva. Zahvaljujem, predsjedniče. Kao što ste čuli, mi kao predsjedništvo smo tražili najboljeg među nama i složili smo se da to treba da bude Jahja Fehratović, obzirom na kvalitete našeg mladog intelektualca koji je u zadnjih nekoliko godina pokazao izvanredne sposobnosti u rukovođenju prevashodno bošnjačkom kulturnom zajednicom, a onda i svim onim drugim obavezama koje je imao kroz našu instituciju. Posebno mislim na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Jahja Fehratović ima toliko dobrih i kvalitetnih osobina da je suvišno o njemu govoriti. Naša je želja bila, kao što je Samir Tandir, naš zamjenik predsjednika, rekao, da danas izađemo sa prijedlogom kako bi određene stvari prije skupštine i u toku same skupštine bile mirnije, jer su već počele nekakve kuloarske priče i čaršijske da se određene stvari u stranci odvijaju na nepovoljan način, odnosno da postoji unutar stranačka borba za predsjedničko mjesto. Apsolutno ne postoji, mi smo izuzetno kompaktna i kvalitetna ekipa i zadovoljni smo, ako Bog da i ovaj danas glavni odbor podrži naš prijedlog i da uputimo zahtjev Skupštini da izađemo sa prijedlogom, sa jedinim kandidatom za predsjednika stranke našega magistra Jahju Fehratovića i ako Bog da, sa time će stranka krenuti u nove pobjede, mnogo jača, mnogo ozbiljnija, jer se radi o čovjeku koji u svojoj prirodi nema destruktivni taj moment, nema lijenosti i pasivnosti, nego osobi koja želi da radi, koja je puna ideja, koja je intelektualno izuzetno bogata, koja je kao čovjek izuzetno dobra. Mi kao njegovi saradnici ga bolje poznajemo nego mnogi od vas ovdje prisutni, i vi ćete ga ako Bog da upoznati. I naša je želja da i ovaj prijedlog danas ovdje jednoglasno usvojimo i kao takvog ga preporučimo Skupštini na usvajanje u nedjelju, ako Bog da. Zahvaljujem. Hvala gospodinu Šaćeroviću. Za riječ se javlja potpredsjednik stranke dr. Admir Muratović. Ja sam danas zadužen za ove nedoumice što postoje.
I ja ću početi svoje izlaganje na sljedeći način. Možda ste očekivali da bude drugačiji prijedlog. Zato i otvaram na ovaj način. Izašli smo sa ovim prijedlogom svi zajednički, da znate, predsjedništvo stranke kompaktno stoji na raspolaganju, ako Bog da, inšala, bez ikakve nedoumice, sa potpunim povjerenjem uz magistra Jahju Fehratovića. To je ono što želim da podvučem. Ovim pokazujemo svoju veličinu. Ovim pokazujemo da svima onima koji su želili sukob u BDZ-u, uslovno rečeno, predstaviti da je to sukob između Emira Elfića s jedne strane ili možda Seada Šačirevića ili nekog drugog s druge strane, da to nije tačno, da niti Seadu Šačiroviću, niti Samiru Tandiru, niti Ameli Zoranić, niti Admiru Muratoviću nije stalo bilo do pozicije prvog čovjeka, pa da iz tog razloga skloni Emira Elfića, već su upravo razlozi one koje smo spomenuli. Pored onoga što je kazao Sead Šačirović vezano za Jahju Fehratovića, pa da njemu treba veća referenca od činjenice da je to čovjek koji je preko bošnjačke kulturne zajednice ujedinio bukvalno Bošnjake u svijetu. Gdje god krenete, to je jedina, poslije 90. godine, jedina institucija koja je povezala Bošnjake u svijetu i da ništa nije drugo, toga preporučuje da vodi ovu stranku i svakako, opet ističem, bez ikakve rezerve, molim vas to prihvatite, predsjedništvo Bošnjačke demokratske zajednice je ponosno na svoj prijedlog da magistar, naš brat Jahja Fehratović, bude predsjednik, budući predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice. Zahvaljujem. Hvala potpredsjedniku stranke, doktoru Muratoviću. Da li se još neko javlja za diskusiju? Bujrov gospodin. Džondić, član glavnog odbora iz Tutina. Assalamu alaikum svima. Ne mogu da se otmem utisku da ne progovorim par riječi o našem dosadašnjem radu, odnosno o mom viđenju da smo slabo radili. A to je dokaz je ovo što nam se dešava, upravo to. Mi moramo biti iskreni na ovom odboru posebno, a kompletno predsjedništvo i sve, i dogovarati i sarađivati u svim detaljima, na svim tačkama. Ono što je rađeno 6-7 mjeseci, recimo, predsjedništvo nije znalo za nas, rutinu ovog glavnog odbora, to je mnogo neozbiljno i to su, kako neko reče, dečje bolesti ili ne znam šta. Mislim da ako želimo da radimo, a nadam se da svi to želimo iskreno, jer je cilj da se postigne neki uspjeh ovog korpusa, da kažem, naroda uopšte, onda moramo imati čvršću saradnju sa odborima i sa svim ljudima koji su aktivni u ovoj stranci. Ljudi koji su bili uz Elfića, po meni su trebali mnogo brže da reaguju, mnogo ranije, da kažem. Mnogo, mnogo ranije. Ne bismo došli u ovoj situaciji. Sad je pitanje kako će to sve da se odrazi i na glasačko tijelo, i na strukture, i na ne znam šta je sve, univerzitet u pitanju, gdje ovo je ono. Nadam se normalno da će to sve biti kako treba, ali ja vas molim, u buduće, saradnja sa odborima lokalnim odborima po opštinama, da bude mnogo čvršća, da bude mnogo češća susreti, saradnja, da bi to bilo kako treba. Hvala vam. Hvala gospodinu Džondiću, članu glavnog odbora. Članu glavnog odbora iz Tutina, da li se još neko javlja za diskusiju? Zatvaram diskusiju i stavljam na glasanje da glavni odbor izađe sa jednim kandidatom za predsjedništvo pred Skupštinu, a to je magistar Jahja Fehratović. Ko je za? Hvala. Da li neko ima uzdržan?
Da li je neko protiv? Konstatujem da je... Konstatujem da je jednoglasno magistar Jahja Fehratović prijedlog glavnog odbora da novi predsjednik stranke bude upravo on. Dragi prijatelji, ja vam se zahvaljujem. Zatvaram sjednicu glavnog odbora. U samo jednu napomenu molim vas da ove kvote koje smo usvojili ne važe za vas, članove glavnog odbora, jer vi ste članovi skupštine stranke po automatizmu. Tako da, ako Bog da, inšala u nedjelju 31.3.2013. godine na istom ovom mjestu, u restoranu Saz, u 11 časova jeste vanredna skupština Bošnjačke demokratske zajednice. Hvala vam još jednom. Prijatno. Sanđak zove svoje kćeri i sinove, mah su selam Bošnjacima, pobjeda je na vratima. Svi za Sanđak i slobodu, molimo se dragom Bogu. Srce zbori, bedeće danas voli.